Nogometaši su Osijeka nakon neugodnog poraza od hrvatskog dragovoljca pobjedom nad Zadar Komercom te ostalim rezultatima kola ponovno u igri za izlazak u Europu. Kup UEFA sada je nadohvat ruke, ali kako u posljednjem prvenstvenom susretu bijeloplavi gostuju u Maksimiru, težak je put do ostvorenja toga sna. Pobjedit će nogomet, rekao je Milan Đuričić, trener NK Osijeka, odgovarajući na pitanja novinara o eventualnim kalkulacijama u sastavu momčadi. Na teren će izaći 11 najboljih igrača Osijeka, vjerujemo i Kroacije, pojasnio je Đuričić, ali ih nije imenovao. Brojne su kombinacije koje vode NK Osijek u kupu UEFA. Koji rezultat očekujete i da li je moguće to ostvariti? Pa ima nekoliko kombinacija koje vode nogometni klub Osijek u Europu, međutim ja sam siguran da će nogometaši Osijeka bez obzira na razne kombinacije ići u Zagreb sa namjerom da ne izgube, jer u svim drugim kombinacijama je bod iz Zagreba nas vodi u Europu. Da li očekujete izmjene među prvih 11, to je izgleda pomoglo u zadnjoj utakmici sa Zadar Komercom? Pa još je dugo do utakmice, mislim da će ipak prevaga u konačnom sastavu od gospodina, vjerujem da će biti neki veliki promjena. Imate neke informacije o ozljedama? Za sada su svi zdravi. Recite nam kako je ozračje inače među momčadi i vašim suigračima? Mislim da je atmosfera prava, ja se nadam da će tako ostati do nedjelje i da ćemo poslije nedjelje slaviti. Kakav rezultat prognozirate? Ja mislim da ćemo pobijediti. Stoga možemo očekivati da će ova nedjelja za Osječane imati posebno značenje i da će povijest dvaju klubova prvi puta zapisati. NK Osijek u Maksimiru pobijedio aktualnog prvaka.